Bože dragi, pa kako je to moguće? Znate što, imam ideju. Nađemo se na drugom velikom odmoru u učionici i igraonici. Ovo stvarno nije u redu. Mislim da bi mogli pomoći da se ovo riješi. Pa kako? Reci što si smislio. Mogli bismo promatrati druge učenike i njihovo ponašanje, pa ako primijetimo nešto sumnjivo, pratiti ih i uhvatiti na djelu. Super ideja, mogli bismo postati pravi detektivi. Možemo osnovati ekipu koja će se baviti upravo takvim problemima. I kad god se nešto dogodi, mi to pokušamo riješiti. Mogli bi si dati neko ime, neki zgodan naziv za našu detektivsku grupu. Ja sam već smislio, možemo se zvati kriminalci, kao klinci koji hvataju kriminalce. Super ideja, ni ja se ne bih bolje sjetila. Može onda tako? Može! Kako ćemo djelovati? Što ćemo poduzeti? Taj koji krade stvari sigurno pazi da ga nitko ne uhvati. Podijelit ćemo se. Svako će dobiti jedan dio škole koji će nam gledati. Nikad pod svakom tražite učiteljicu na WC, pazite ima li koga na hodniku. Ako primijetite nešto sumnjivo, reći ćete nama ostalima. Tako je. I onda ćemo pojačati praćenje sumnjivca. Smijem na WC? Možeš. Noga na WC. Možeš. Vidjela sam neke dečke koji pregledavaju tenisice. Ne znam ko su, ali ga mogu pokazati na odboru. Može! Idemo. To su oni pozvali mi netko. Moramo ih uhvatiti na djelu. Ništa, nastavit ćemo ih pratiti. Dogovoreno. Baš su dobre. Nema koliko bi dobili to baš ono super. Za ovo možemo dobiti barem 100 eura. Ljudi, stvari riješeno. Slušajte. Za ove ćemo dobiti barem 100 eura. Da, samo ih trebamo nekako sakriti i iznijeti van. Bravo. Najbolje je da ovo pokažemo ravnateljici. Tako je, ona će to najbolje riješiti. Baš smo pravi kriminalci. Nisu nam ravni ni oni CSI-a. Jeste me dobiti sladoled. Mi ćemo rješavati sve probleme koje se dogode u našoj školi. Svi za jedno!